kao što mi je voda izduva. Našli smo rijetki primjerak uzlaske. Ja volim. Je. Na koje su lokacije Herceg trenutno nalazi? Meljinama. Meljinama. Nalazimo se u Meljinama. Volim ove krše, zato smo došli da snimamo. Ima puno ježića još da sam. Ima puno ježića. A znate, ćemo se slikati ovdje ovaj utjec. Jesi. Jesi, ja kad ću sad napraviti par podvodnih fotki da pokaže lokalitet. Ja sam napravio dva luda snimka koja vam pokazuju konfiguraciju terena. Znači, mi smo zajedno ovdje. Terena jeste, je krševica sa velikim procjepima, kao što ste vidjeti na snimku. Dosta pijaske i kidih nekih biljaka, kao lišće. A ima i mušalja puno vidla. Ima mušalja puno. Mogu putati kješu da oberemo. Jeste, ja prijemo za ručak. Je. Odjavljamo se do nekog sljedećeg snimanja. Pozdrav. Pozdrav.